28 studenata iz različitih dijelova Hrvatske posjetilo je Europsku komisiju u Briselu. Cilj ovog studijskog putovanja bilo je stjecanje znanja o fondovima Europske unije i njenim institucijama. Studiram poduzetništvo i onak jednog dana bih htjela stvarno imati nešto svoje. I zanima me općenito Lean Startup i sve mogućnosti fondova i financiranja takvih stvari. Pa eto, čisto zbog toga, ali i samim time što je Hrvatska dio Europske unije i članica Europske unije, pa smo sve više svi bliži tome. Želio sam saznati nešto više o Europskoj uniji, o fondovima, kako se financiraju projekti, možda neki svoj osobni projekt, ali i za udrugu koju vodim. Posjet je omogućio projekt Akademija regionalnog razvoja i fondova Europske unije u suradnju s predstavništvom Europske komisije. Riječ je o pilot projektu gdje smo htjeli ispitati interes. Vidjeti da li doista postoji nešto studentima interes za EU tematikom, to je specifično vezano za EU fondove. I ono što mogu reći da smo na jedan način doista iznenađeni, jer nam se javio velik broj studentskih organizacija, ali ono s čime smo i više iznenađeni je taj entuzijazam, onako i žar s kojim su ti mladi ljudi pristupili svim aktivnostima. U posjetiteljskom centru Europske komisije studenti su slušali predavanja o programima koje pružaju institucije Europske unije. Najviše zanimanja bilo oko programa Erasmus Plus namijenjenog upravo edukaciji i stručnom usavršavanju mladih. Svidjela mi se najviše prezentacija o Erasmusu zato što govori o studentskim prilikama i mislimo da ćemo tu uspjeti naš projekt realizirati. Najrealnije, najbliže predavanje koje sam čula danas mi je zapravo Erasmus Plus. S obzirom da idući semestar idem na razmjenu, tako da sam čuvao puno pozitivnih i korisnih komentara. Typically we encourage people to go learn somewhere else in a different country, because it's not going to be a learning mobility just for a given topic, it's going to be learning of the culture, learning of the language, learning of how to interact with the others, let's say cross-cultural learning, so it's learning in informal and non-formal ways. Tijekom boravka u Briselu studenti su se informirali o mogućnostima stažiranja i zapošljavanja. We basically have three main selection criteria. First of all, you need to have EU citizenship. You need to speak two EU languages, so your mother tongue plus English, French or German, and you need a degree. You have to go to the website of EPSO, which is eu-careers.eu. And on this website regularly we publish competitions. Nakon povratka u Zagreb možemo reći da je cijelo putovanje bilo vrlo korisno, no dva dana za edukaciju su ipak premalo.